Šta osoba koja je pokrivena smije oblačiti pred svojim mahremima? Šta osoba, znači imamo sestru koja je pokrivena nosi hijab i sestru koja nosi nikab, unutar u kući kada sjedi sa svojim rođacima s kojima ne može stupiti u brak. To je mahrem. Mahrem je osoba s kojom žena ne može stupiti u brak. Kao njen otac, kao njen brat, kao njeno dijete i tako dalje, njen amidža. Šta pred njima smije otkriti? Kažu islamski učenjaci, smije otkriti ono što žena u nekom normalnom ambijentu u kući otkriva pred ženama. Smije biti bez mahrame, smije biti u majici kratkih rukava, smije biti u nekoj suknji koja je do koljena ili ispod koljena. Znači, to su neke stvari koje žena otkriva pred svojom djecom, pred svojim ocem, pred svojim amidžom. Znači, jednostavno, kosu smije otkriti, smije obući majicu kratkih rukava, suknju tu negdje do koljena, ispod koljena. To su neke stvari koje žena muslimanka smije otkriti pred muškarcima koji su joj mahremi s kojima ne može trajno stupiti u brak. Svakako o nekim vanrednim situacijama ne želimo govoriti, ali u nekim normalnim uvjetima, znači, smije otkriti ono što otkriva pred ženama, znači ono što žena otkriva pred ženama. Kada joj dođu neke žene iz mahale, piju kahvu, žena šta nosi? Nosi neku majicu kratkih rukava, nosi neku tuniku, nosi neku suknju koja je ispod koljena, otkrivene je glave u kući svakako. To je nešto što smije nositi i pred muškarcima koji su joj mahremi.